dobije poslovni čovjek poziv iz porezne uprave. Zovu ga da se osobno pojavi i da izjavu, jer im se čini da je premali iznos zarade prijavio na ime poreza. On prvo ode kod svog knjigovođe te ga upita za savjet, kako se obući kada ide u poreznu upravu. Obuci svoje najstarije odijelo, da izgledaš onako sirotinjski, tako će se oni uvjeriti da nemaš puno novaca i da su pogriješili kod razreza poreza. Oni vole misliti kako gospodare tuđim životima. Za svaki slučaj ode i kod svog odvjetnika, pa i njega upita za savjet za istu stvar. Obuci svoje najbolje odijelo koje imaš, ako nemaš posudi od nekoga, da izgledaš gospodski, tako će oni pomisliti kako ih ti uvažavaš i cijeniš, pa će se onda možda smilovati i umanjiti ti porez. Znaš, oni vole misliti kako su najvažniji na ovome svijetu. Čovjek totalno zbunjen ode konačno i kod uvaženog profesora prava koji je predavao na fakultetu, pa i njega pita za savjet. Ispričat ću ti jednu priču, kaže profesor. Uoči svadbe, mlada upita svoju majku, kakvu spavačicu je najbolje obući za prvu bračnu noć. Majka je posavjetuje da uzme dugačku spavačicu dugačkih rukava. Upita ona i svoju stariju sestru, a ona joj predloži da obuče kratku spavačicu, bez rukava, nešto vrlo seksi. Ali profesore, pa kakve veze ta priča ima sa mnom? Ista je kao tvoj slučaj, sinko moj. Što god da obučeš bit ćeš jeben.